dobivanje projekata Europskog istraživačkog vijeća za Institut Ruđer Bošković i za Hrvatsku sigurno znači poticanje izvrsnosti na svim razinama, što je nešto čemu bi trebali težiti kao znanstvena zajednica, a sigurno i kao država, budući da se radi o najuglednijim znanstvenim projektima koji prolaze vrlo strogu evaluaciju, pa bi mogli biti uzor za druge tipove projekata i druge tipove zanimanja u Hrvatskoj. Meni je najzanimljivija stvar koju radim snimanje na mikroskopu i sama ta mogućnost da radim sa tako nekim novim super rezolucijskim mikroskopima i novim tehnologijama i da možeš vidjeti stanicu tako izbliza, obojanu raznoraznim bojama, raznoraznim proteinima. A najdosadnija stvar mi je kad trebam sjesti za laptop i analizirati to što sam snimila, i brojevi, i matematika, i fizika i tako. Ja sam Ivana Ponjavić, ja sam doktorandica u grupi profesorice Tolić, tu na Institutu Ruđer Bošković u Zagrebu. Mi se bavimo kao grupa proučavanjem diobe stanica, točnije diobenog retena, njegovog nastanka i same funkcije diobenog retena na jedan interdisciplinarni način, znači uz pomoć stanične i molekularne biologije, kompjuterskih znanosti i uz pomoć teorijske fizike. Razne bolesti vezane uz aneuploidiju diobu stanica, na primjer rak, tumori, i razne bolesti, na primjer vezane uz poremećaj kromosoma. Sve one imaju taj neki začetak u poremećaju diobi stanica i ovo što mi radimo je u stvari možda tabavamo put za neko razvijanje lijeka za neku od tih bolesti. Moje ime je Kruno Vukušić, ja sam poslijedoktorant u grupi profesorice Tolić na Institutu Ruđer Bošković. Ovdje u grupi bavimo se procesom diobe ljudskih stanica, odnosno procesom mitoze u kojem stanice dijele svoj genetički materijal, znači nasljeđen pola od majke, pola od oca na dvije stanice kćeri, tako se naš organizam održava i tako se stanice dijele kroz cijeli naš životni vijek. Mi proučavamo mehanizme kako se te stanice dijele primarno na razini biofizičkih metoda. Moj radni dan se sastoji u održavanju staničnih linija, njihovim modifikacijama, mijenjanjima, proučavanju njihovih proteina, DNA i tako dalje. Moj radni dan u stvari ovisi o fazi istraživanja u kojoj se tad nalazim. Ako smo u fazi prikupljanja podataka, uglavnom vrijeme provodimo u sobi gdje se nalaze mikroskopi, gdje od 4, 5, 6 sati znači sjedimo i samo snimamo stanice. Također u tom radu, u toj fazi prikupljanja podataka nalazimo se i tu, na primjer u ovoj prostoriji gdje radimo sa stanicama, znači u staničnom laboratoriju, dok kad već prikupimo te podatke, onda se moj radni dan uglavnom sastoji od sjedenja za laptopom ili pred kompjuterom i analiziranja tih podataka. Ono što me najviše privlači da se bavim ovim poslom svaki dan je ta fascinacija živim svijetom u kojem možete zapravo u živom vremenu na mikroskopu pratiti stanice koji su sastavni dio ljudskog organizma i procese u njima u stvarnom vremenu, možete ih modificirati, pratiti i tako otkrivati zapravo logiku živog svijeta. To je zapravo daleko najdivniji dio ovoga posla. Objava naših znanstvenih rezultata u časopisu Developmental Cell za nas svakako znači veliko priznanje od znanstvene zajednice i drugih kolega znanstvenika da je ono što smo radili prethodnih godina u vidu našeg znanstvenog istraživanja bilo dobro i prepoznatljivo od znanstvene zajednice i svakako se radi o jednom od najuglednijih časopisa u području stanične biologije, tako da možemo biti vrlo zadovoljni i nadati se da će naši rezultati potaknuti druge znanstvenike da nastave to istraživanje u sličnom smjeru. Biti dio većeg projekta kao što je ovo naše istraživanje u vidu Europske istraživačke zajednice je super jer imamo priliku raditi sa znanstvenicima iz cijelog svijeta koji se bave sličnim područjem znanosti kao i mi i možda ćemo imati priliku i posjetiti njihove labose i one naše. Ulažite u znanost jer znanost je sigurno pokazala tijekom zadnjih stoljeća da može tjerati svijet prema naprijed. Da, ja bih poručila mladim ljudima koji razmišljaju o znanosti da se odluče za taj korak jer je znanost zanimljiva i možda što nas više bude, to će više ulagati u znanost.